Evo, ja se srdačno pozdravljam. Mislim da je minimum minimuma osnivanje ovog istražnog povjerenstva. Hrvatska javnost mora biti upoznata koliko je bio cjelokupni trošak takozvane borbe protiv COVID-19. Mi znamo da je Europska komisija proglasila tajnom troškove nabavke cjepiva, a znamo da je Hrvatska naručila čak 19 milijuna doza cjepiva, što znači 6 doza za svakog odraslog stanovnika ove države. Znamo da je utrošeno svega 5,5 milijuna doza cjepiva, a sve ovo ostalo je dobrim dijelom ili uništeno ili dalje, znači poklonjeno ostalim državama trećega svijeta. Tko će snositi odgovornost za neadekvatno trošenje državnog proračuna i novca iz državnog proračuna, ako je procjena da je jedno cjepivo na ovoj količini koju je Europska komisija dogovarala koštalo negdje oko 2,5 do 3 eura, koliko je stotina milijuna eura, odnosno desetka milijuna eura bačeno u vjetar krivim politikama, prvenstveno znači Ursula von der Leyen, a ovdje posljedično i Andreja Plenkovića. Meni je žao što kolega Bartulica je ovaj puta podvio rep, iako je bio glavni u traženju i osnivanju istražnog povjerenstva u prethodnom sazivu Sabora, ali očigledno je gazda Andrej rekao da se o tome više ne treba raspravljati. To samo pokazuje da je određena fotelja u izvršnoj vlasti puno slađa od istine za kojom vapi prvenstveno hrvatski narod i hrvatski građani. Hvala.